Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u emisiju Loto 7. Večeras je s nama dobitnik koji ima nedobitni listić na Loto 7 i novu priliku da osvoji sjajne dobitke. S nama je dobitnik 89. kola. Dobrodošli. Možete nam se predstaviti? Mirko iz Virovitice. Odlično, zavrtite kolo jer imate priliku osvojiti do 200.000 kuna. Sretno. Podsjećamo da vrtnja valjana samo ako kolo prođe bar jedan puni krug. Ostvaren je dobitak na kolu s dobicima je onaj gdje se zaustavi plastični jezičac. I čestitamo, osvojili ste 50.000 kuna. Čuvajte svoje nedobitne potvrde u igri Loto 7 jer imate priliku osvojiti visoke dobitke. Druga šansa prošlog kola uplaćena je u Zagrebu. Pogledajmo sada uplate ovog kola. U ovom 93. kolu jackpot sedmice iznosi 5 milijuna kuna, a u igri Joker u 215. kolu jackpot je 4.967.066 kuna i 70 lipa. Napominjamo da dobitak 6 plus 1 iznosi 400.000 kuna. Igrajte i vi Joker jer dobici su 2,5 puta veći. Pogledajmo koji su to brojevi večeras izvučeni. Prvi broj je broj 2. Zatim 6. 0. 1, 9, 8. Dobitna kombinacija u igri Joker glasi 2, 6, 0, 1, 9, 8. Krenimo sada s izvlačenjem sedmice. Nadoplati HL račun srijedom jer dajemo bonusa za sve loto igre. Više na Lutrija.hr, sretno svim igračima. Evo nam i prvog broja večeras. 29. 27. 20. 14. 18. 15. 16. Sada čekamo još dopunski broj. I večerašnji dopunski broj je broj 9. Dobitna kombinacija ovog kola glasi 14, 15, 16, 18, 20, 27, 29. Dopunski broj je broj 9. Slijede poruke Hrvatske lutrije. Pravi znalci zaslužuju ekstra dobitak. Sudjeluju u nagradnom natjecanju Crobeta za minimalno 20 kuna, jer dobitni listići dobivaju bonuse i poklon bonove. Budi zicer, podebljaj dobitak. Crobet, sve je u igri. Isprobaj novo ruho zabave, skini nove aplikacije Lutrije i iskusi još bolju igru Loto igara i Cro Casina. Za još jednostavniju igru bilo kad i bilo gdje, na tvom dlanu i ekranu. Lutrija, dodir sreće. Uključi se u nagradnu igru Lutrije Sretni automati. Svakoga dana dijelimo 20 bonus vouchera od 200 kuna, a svi dnevni dobitnici sudjeluju u izvlačenju za glavnu nagradu od 75.000 kuna. Preuzmi Cro Club karticu i neka i tebe dodirne sreća. Slijede dobici ovog kola. U ovom kolu jackpot u igri Joker nije pogođen. Kao ni sedmica, ni 6 plus 1, ali zato su tu drugi vrijedni dobici.
Čestitke svim sretnim dobitnicima, evo što nas očekuje u sljedećem kolu. U idućem kolu igri Joker igramo za jackpot od 5 milijuna 100.000 kuna, dobitak 6 plus 1 je 400 tisuća kuna, a sedmica je 5 milijuna kuna. Samo u igri Loto 7 imate drugu šansu za dobitkom, a vaša nedobitna potvrda može postati dobitna. Svako kolo izvlačimo dobitnika koji ima priliku okretati kolo s dobicima i osvojiti do 200 tisuća kuna. Izvučene uplatne brojeve druge šanse možete pratiti na www.lutria.hr. Hvala što ste bili uz nas. Do sutra, lijep pozdrav! Poštovani gledatelji, u 93. kolu Lota 7 izvučena je sljedeća dobitna kombinacija. 14, 15, 16, 18, 20, 27, 29. Dopunski broj je 9. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot od 5 milijuna 100.000 kuna, dobitak 6 plus 1 je 400 tisuća kuna, a sedmica je 5 milijuna kuna. Čestitke svim sretnim dobitnicima. Do sljedećeg puta, lijep pozdrav!